Ne žudi za onim koji te izbjegava, jer ćeš u protivnom doživjeti razočarenje i poniženje. A ne izbjegavaj onoga koji žudi za tobom, jer je to vid nasilja i izbjegavanje dobročinstva, a to je ružno. Ko je kušan druženjem sa ljudima, neka bude oprezan sa svima sa kojima se druži i neka u svakome gleda mogućeg protivnika. On stalno mora biti spreman na prevaru od strane svojih prijatelja i njihov loš postupak kao od strane otvorenog neprijatelja. A ako toga bude pošteđen, neka zahvali Allahu dželešanuhu, a ako bude obratno, bit će spreman dočekati to i neće nastradati. Ali samo prema zlima i pokvarenjacima neka postupi loše. Ovaj put je težak za slijeđenje i iziskuje veliko naprezanje. Onaj koji njime pođe mora biti upućeniji od kata ptice i oprezniji od svrake, sve do rastanka sa svijetom i povratka Allahu dželešanuhu. Ali ovo je put dobiti u vjeri i na ovome svijetu. Višak svog imetka i ugleda daj onome koji to traži i onome koji to ne traži od tebe, kao i svima drugima koji su potrebni tvoje pomoći i kojima možeš od koristi biti, makar oni ne pokazivali želju za tim. A za sve to što učiniš ne očekuj nadoknadu, ni od koga drugoga, osim od svoga gospodara, Allaha dželešanu. Znaj dobro da će ti prvi nanijeti štetu onaj kome si dobro učinio i da će prvi protiv tebe ustati, jer pokvarenjaci iz zavisti mrze svakoga onoga koji im dobro učini, kada vide da je dotični u boljem stanju od njihovog. Prema svakom postupaj na najbolji način i sakri raspoloženje. Nemoj davati savjet uslovljavajući to njegovim prihvatanjem, niti se zauzimati za nešto uvjetujući svoje zauzimanje njegovim prihvatanjem. Ne darivaj uz uvjet da zato budeš nagrađen. Sve nabrojano čini radi vrline i izvršavajući svoju dužnost pružanja savjeta, zauzimanja i činjenja dobra. Prijateljstvo je kada čovjeka rastužuje ono što rastužuje drugoga, a veseli ga ono što drugoga veseli. Onaj koji je ispod ovoga stupnja nije prijatelj. Samo onaj koga resi ovo svojstvo je prijatelj kada daje savjet. Jer svaki čovjek koji pruža savjet jest prijatelj, a svaki prijatelj ne pruža savjet.